Istarska kreditna banka Umag. Tradicija, sigurnost i uspjeh. Više od 60 godina s vama. Srdačan pozdrav i dobrodošli u tjedni pregled vijesti. Protekli nam je tjedan otvorila politika. Amsterdamska koalicija je uspjela. Naša zemlja ima od danas čvrstu opciju koja će biti glas napredne, otvorene i moderne Hrvatske. Poručio je to nakon objave neslužbenih rezultata Državnog izbornog povjerenstva predsjednik IDS-a Boris Miletić. A izvijestili smo vas i o Lari Cappelotto iz Pule, koja je svjetska prvakinja u modernom plesu. Budući zastupnik u Europskom parlamentu Walter Flego zahvalio se prije svega svojim partnerima iz Glasa, HSS-a, HSU-a, PGS-a, Laburista i Demokrata, brojnim političkim strankama, predstavnicima nacionalnih manjina te udrugama koje su pridonijele njihovom putu. Zahvalio se i svim volonterima i aktivistima, bez kojih ne bi bilo ove pobjede, rekao je Flego i dodao kako je Istra ipak svijet za sebe. Evo, ja se želim zbilja zahvaliti svim našim sugrađankama, sugrađanima koji su odabrali jednu otvorenu, progresivnu, naprednu listu, koji su dali povjerenje nama iz naše koalicijske liste. I kada vidimo dakle što se dešava u ostatku Hrvatske, kada vidimo dakle ovaj trend koji de facto iz Europe je zapljusnuo Hrvatsku, a to je definitivno trend jačanja desnih stranaka, populista, onda mogu biti ponosan što je opet Istra jedan svijet za sebe. U Istri Amsterdamska osvaja 41,27%, SDP 15,90, Živi zid 8,11, lista Mislava Kolakušića 7,86 i HDZ 6,64. Evo što su nam Puljani rekli odmah nakon glasovanja. Vole oni nas, ali vole sebe. Da, stari moj. Redovito se odazivate na izbore? Da? Na izbore, da. Ovo mi je bio malo prvi put, pa sam rekao nema veze, ali ove druge obavezno. A moraš, ako ne izađeš, i ovako će te prevariti. Pa očekujem da se Hrvatska probudi, da krene u pravom smjeru, da demokracija koja još uvijek je u povojima, da zaživi u pravom smislu riječi i da se čuje glas naroda. Kažem, nadam bolje budućnosti za mlade ljude, nalazak zaposlenja, da se mladi vrate u Hrvatsku, znači bolja budućnost, u svakom slučaju neke promjene. Prvi ste put na ovim europskim izborima? Prvi put, da. Prema još neslužbenim rezultatima izbora, Hrvatsku će u Europskom parlamentu predstavljati po 4 zastupnika iz HDZ-a i SDP-a, s tim da 4. zastupnik iz redova SDP-a čeka rezultate Brexita, te po 1 s liste Hrvatskih suverenista Mislava Kolakušića, Živog zida i Amsterdamske koalicije. Lara Cappelotto trećeg je dana natjecanja u kategoriji solo adult pokazala svoje plesno umijeće, zadivila suce i u svojoj kategoriji osvojila prvo mjesto te titulu svjetske prvakinje u sportskom modernom plesu. Ja sam još uvijek pod dojmom, znači čim se sjetim svog tog događaja, evo, glas mi drhti, jednostavno neopisivo, najljepši osjećaj, ja mislim, do sada. Najljepši dio mi je bila podrška mojih prijateljica i roditelja, trenera i tako dalje, jer kad sam došla prva, oni su to mjesto zapravo napravili posebnim, jer oni su, digli su me u zrak, stavili su mi zastave na mene, slikali, pjevali mi, tako da meni je to zapravo napravilo taj dan najljepšim. Pa konkurencija je bila stvarno jaka i kad sam ih vidjela, te cure iz Gibraltara, Ukrajine i tako dalje, jednostavno, išla sam u to finale čisto da odplešem onako kako znam, da budem svoja, kao što mi je rekao tata. Lara već 13 godina pleše u art dance-u, a iza nje puno je rada, truda i napornih treninga. S
trenericom Tatjanom Samuele-Ban za natjecanje se počela pripremati u drugom mjesecu, a treninge je imala čak 5 puta tjedno. Ali kako kaže, isplatilo se. Iako joj je ponekad teško uskladiti treninge sa obavezama u školi, Lara je odlična učenica Pulske gimnazije, a najveća su podrška u njenome radu roditelji i trenerica. Želim se zahvaliti svim ljudima koji su vjerovali u mene i što ste mi napravili najljepši dan u životu. Osim Lare, Art Dance je i ove godine zabilježio veliki uspjeh. Tako su u kategoriji Youth osvojili 6. mjesto, seniori 5. 4. mjesto osvojio je Art Dance u kategoriji Musicala, 3. mjesto može se pohvaliti Premium National Team te mala grupa Mini. Srebro je pripalo mini kategoriji, a osim Lare, zlato je dospjelo u ruke juniorima u kategoriji Jazz Funka. Sljedeće godine prvenstvo se odvija u Barceloni, a mi se možemo samo nadati ponovnom dolasku prvenstva u Pulu s veseljem, te naravno navijati za naše plesače da im i sljedeća godina bude uspješna. Unatoč neprelasku praga u istarskom HNS-u zadovoljni su EU izborima, o čemu smo govorili u utorak kada je i Pulsko sveučilište potpisalo sporazum sa specijalnom bolnicom Sveta Katarina. Naime, 2013. HNS osvaja nešto više od 8000 glasova, iduće godine više od 18000, a prošle nedjelje stranka je dobila gotovo 28000 glasova hrvatskih birača. Te podatke danas u Puli iznio predsjednik istarskog HNS-a Zvonko Liović. Rezultati izbora pokazuju, nastavlja on, da bi zajednički nastup svih liberalnih stranaka u konačnici polučio 3 zastupnička mjesta u Europskom parlamentu. Mi smo prije izbora, dakle 6 mjeseci prije izbora, predlagali da se, s obzirom da smo svi pripadnici ALDE bloka u Europi, izađe zajednički kao liberalna jedna opcija koju bi predvodio HNS iz jednostavnog razloga zato što smo vjerovali da bi na pragu jačanja populizma, na pragu jačanja desnice u Europi, rezultati mogli biti upravo ovakvi kakvi jesu danas. Činjenica je, evo, da sad kad smo napravili analizu HNS sa svojih 28000 glasova, IDS sa 21 i kad se nabrajaju druge liberalne opcije, dakle i Glas i Pametno i Reformisti i HSLS, dolazimo do ukupne brojke od preko 100000 glasova, što nosi u konačnici i do 3 mandata. Kristina Bulešić, predsjednica Pulskog HNS-a, bila je 8. na listi HNS-a za ove izbore i danas se zahvalila svima koji su u prošle nedjelje glasali za nju. Unatoč neprelasku praga, iz cijele ove kampanje izlazi sa pozitivnim dojmovima i iskustvima. Pa osjećaj je bio fenomenalan, dakle jako puno smo bili na terenu, ja kažem 24 sata aktivni, puno poruka, puno poziva, puno novih ljudi, novih aktivnosti, veliki iskorak je napravljen. Ono što nisam zadovoljna jeste sa izlaznošću, mislim osobno da je poražavajući podatak da 30% ljudi ili čak i manje izlazi na izbore, to je prije svega građanska dužnost, to je naša odgovornost kao pojedinaca, ali gledajte, to je pravo izbora naravno svake osobe, tako da mi kao političari, kao osobe koje su na političkoj sceni, imamo jako puno posla da približimo politiku i način rada građanima i da već na prvim sljedećim izborima svjedočimo da izlaznost bude veća. U HNS-u poručuju da su se na izborima dokazali kao najjača stranka građansko-liberalnog centra u zemlji i to unatoč očitim trendovima koji ukazuju da tradicionalne stranke imaju sve manju potporu, dok istodobno raste podrška novim pojedincima i strankama. Prije potpisivanja sporazuma, rektor Alfio Barbieri istaknuo je kako je Medicinski fakultet osnovan kao podružnica sveučilišta, uz potporu i suradnju domaćih institucija na polju zdravstva, prije svega Opće bolnice Pula. Danas imamo više manje negdje oko 40-ak profesora koji su zaposleni kod nas u različitom postotku, jeli, od 100% pa do 8,5%. Znači koji su zaposleni kod nas i koji će biti angažirani upravo na studiji medicine. Uz toga imamo i studij sestrinstva koji evo isto tako provodimo zajedno sa
sa njima. Primorac je pak naglasio važnost ovakvih projekata obzirom na ogroman nedostatak zdravstvenih radnika koji trenutno vlada u cijelom svijetu. Gdje god dođete, nepodijeljeno je mišljenje da imate nedostatak sestara, deseci tisuća sestara nedostaje na tržištu samo Njemačke, a godišnje imate ograničenje upisa studenata, samo govorimo o Njemačkoj, da negdje oko 10.000 studenata ostane neupisan. I u svo dužno poštovanje Hrvatska je pokazala da može i da zna. I ovaj trenutak da zapravo Hrvatska počne usmjeravati svoje procese u području znanja. Ja tu vidim ogromnu priliku sveučilišta u Puli. Meni će srce biti ogromno kad studenti koji budu izlazili sa sveučilišta u Puli u području medicine budu konkurentni na svjetskom tržištu, a mi znamo koji je recept da će oni to biti. Specijalna bolnica Sveta Katarina, Europski je centar izvrsnosti i nastavna baza medicinskih fakulteta sveučilišta u Splitu, Rijeci, Osijeku, Mostaru te Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Službena je bolnica Hrvatskog olimpijskog odbora i Hrvatske nogometne reprezentacije. Prva je to europska bolnica s američkom akreditacijom Global Healthcare Accreditation i članica Znanstvenog centra izvrsnosti za personaliziranu medicinu. Pulski gradski prijevoznik Pula Promet u srijedu je pustio u promet 6 novih autobusa, a najavili smo i svečano otvorenje staze Antonija Zmarelje na Trgu Svetog Kuzme i Damjana u nedjelju. Putem operativnog programa Konkurentnost i kohezija i Ministarstva mora, prometa i infrastrukture pokrenuo se projekt kojim se nastoji zamijeniti najstarije autobuse u voznom parku prijevoznika koji su u suvlasništvu jedinica lokalnih samouprava. Nabavka pulskih 12 novih autobusa financirana je 80% evropskim sredstvima, dok je ostatak pokrilo spomenuto ministarstvo. Riječ je o dizelašima, proizvedeni su u tvrtki Veko u Češkoj. Autobusi su klimatizirani, prilagođeni slabo pokretljivim osobama. Imaju mogućnost bočnog naginjanja radi lakšeg ulaska putnika kao i rampu za invalidne osobe. Opremljeni su video nadzorom i imaju besplatni Wi-Fi. Za desetak dana će doći još 6 autobusa koji se proizvode u Francuskoj, znači oni su u završnoj fazi proizvodnje. Danas imamo takav dan kišni, ali zato imamo nove autobuse. Oni će znatno poboljšati kvalitetu prijevozne usluge u našem gradu. Imamo izuzetno dobru suradnju sa ministarstvima jer sve radimo na dva projekta. Drugi projekt je u završnoj fazi, isto tako, međutim ti autobusi će doći za godinu dana. Ovdje je riječ o nabavci 20 novih autobusa na plin koji bi, kako direktor kaže, trebali u Pulu stići 2020. godine. Čim 12 novih autobusa bude stavljeno u funkciju, isti toliki broj starih autobusa odlazi u zasluženu mirovinu. Tako da vozni park Pula Prometa ostaje isti, a to je ukupno 34 autobusa. Cijeli se projekt nabavke novih autobusa odvijao uz suradnju grada Pule. I evo, možemo zaista biti zadovoljni što će naši sugrađani, građani našega grada imati zaista javni prijevoz kakav i priliči gradu kao što je Pula. Naravno, treba istaknuti da će i sami djelatnici Pula Prometna, naravno vozači, imati puno bolje uvjete za rad. Želim istaknuti da su ovi autobusi apsolutno opremljeni i što se tiče osoba sa invaliditetom, majkama sa djecom u kolicima. Vidjeli smo da imaju i rampe za spuštanje, imaju i evo, pozive botune, kako ćemo se izraziti, za reakciju samog vozača po pitanju i dolaska na autobusne stanice, kako i silaska putnika iz autobusa. I evo, moram reći, istaknuti da se i u ovom slučaju vodila briga o ekološkoj komponenti same nabave autobusa, zato jer ovi autobusi su sustava Euro 6 koji, evo, najmanje moguće od svih dizel motora zagađuje okolinu. Nakon predstavljanja novih autobusa, jedan je sa novinarima, snimateljima i čelnim ljudima grada i Pula Prometa napravio džir po Puli. Fažana dobiva novu tematsku stazu. Uz plažu Fažana Sjever u nedjelju će biti otvorena staza Antonija Zmarelje, koji je ovdje živio pred okončaj svog stvaralačkog života. To je zahvala tom razdoblju, tom velikom svjetskom kompozitoru, rukopisima mladih autora koji su se prihvatili te ideje, da temeljem njegovih 8 velikih opera, budući da je bio gotovo isključivo skladatelj opera, oblikuju svoje umjetničke klupe na stazi Antonija Zmarelje.
Kompletna staza sadržava će 8 klupa, s time da će 3 biti postavljene iduće godine, a u nedjelju će biti predstavljeno njih 5. Autori klupa jesu umjetnici Rino Banko, Libertaj Marin Mišan, Marko Človek, Simone Močeni i Vedran Šilipetar. Radili smo u heterogenim materijalima i dozvolili autorima veliku slobodu, interpretativnu slobodu, što su oni naravno iskoristili, ali su iskoristili na jedan vrlo profesionalan i vrlo častan način, pokušavajući kroz likovne znakove i koncept njihovih skulptura dosegnuti u stvari tu poruku koju jedna od tih opera ili svaka od tih opera šalje. Stazom Antonija Zmrelje općina i turistička zajednica odaju počast ovom velikom opernom skladatelju, ali i kreiraju nove doživljaje poštujući kulturne i tradicijske vrijednosti. Turistička zajednica općine Fažana nastoji u razvoju svojih turističkih proizvoda, odnosno samih doživljaja, jednostavno temeljiti sve to skupa na našoj kulturi, na našoj povijesti i kao tako kroz različite načine to prezentirati što našim mještanima, što turistima. Značaj je veliki jer time podižemo kulturnu vrijednost u stvari same destinacije, ali i vršimo na neki način na edukaciji što našeg najmlađeg naraštaja, ali isto tako i turista, sa spoznajom u kakvu destinaciju im dolaze. Povodom otvorenja staze, u nedjelju s početkom u 20:30 sati na Trgu Svetog Kuzme i Damjana, Akademski mješoviti zbor Muzičke akademije u Puli izvešće Zmareljinu himnu Veslačima, Ave Maria i Salve Regina. U program su uključeni i studenti Fakulteta za interdisciplinarne talijanske i kulturološke studije, koji su zaduženi za interpretacijsko dvojezično vođenje kroz život i stvaralaštvo opernog skladatelja. Na kraju programa Zmareljinu će glazbu suvremeno reinterpretirati Simone Močeni, Vedran Šilipetar i Livio Morozin. U slučaju kiše, program seli u multimedijalni centar Fažana. Walter Flego se vratio iz svog prvog službenog posjeta Briselu od kada je izabran za zastupnika u Europski parlament, te na konferenciji za medije u Puli pojasnio koji će mu biti prvi koraci u novom poslu. Izvijestili smo i o Centru za rehabilitaciju u dislociranoj jedinici u Vodnjanu, gdje je obilježen Dan centra. Centar ima 70 korisnika, od čega njih 40 je na stacionaru. Flego je tako postao jedini zastupnik iz Hrvatske koji će u Europskom parlamentu biti dio ALDE grupe, Saveza stranaka liberalne orijentacije, kojih je u novom sazivu 108 i tako čine treću političku snagu, nakon Pučana i socijalista. Konstituirajuća sjednica novog saziva u Strasburu je 2. srpnja i od tog dana Flego, koji postaje eurozastupnik, više neće biti istarski župan, već će tu dužnost do idućih lokalnih izbora obnašati njegov zamjenik Fabrizio Radin. Flego je proteklih dana boravio u Briselu, gdje su se vodili razgovori između parlamentaraca iz ALDE grupe. Evo, već su počele pripremne sjednice ALDE grupe upravo za tu konstituirajuću sjednicu. Ono što je dakle važno, u 6. mjesecu izdefinirat će se vizija naše Europe i vrlo konkretnih prioriteta koje želimo staviti u operativni program od 21. do 27. da komisija nakon toga to odradi. Kad govorimo o prioritetima, dakle naravno da ću se ja zalagati za naše istarske i za hrvatske prioritete i upravo za one o kojima smo pričali i u predizbornoj kampanji. Tu prije svega, dakle, mislim i na brzi internet, tu mislim na društvenu infrastrukturu koju želimo graditi iz europskih fondova, nevažno da li je to škola, bolnica ili je to vatrogasni dom, tu mislim općenito, dakle, na ostalu infrastrukturu, prioritetno željeznicu i to će biti prvi zadaci da to uđe od 21. do 27. u takozvanu financijsku omotnicu. Predsjednik IDS-a kazao je da su i ovi izbori pokazali da je Istra drugačija od ostatka Hrvatske i da ovdje radikalizam ne prolazi. Istrijani gledaju desno jedino kad prelaze cestu, ironično je dodao. S obzirom na trendove koji su se pokazali na ovim izborima, te ususret skorim predsjedničkim, pitali smo Miletića je li na pomolu ponovno stvaranje velikog oporbenog lijevo-liberalnog bloka. Pa mi smo bili po prvi puta kao jedna regionalna stranka predvodnici jedne nacionalne koalicije, dakle i dokazali smo da samo zajedništvom možemo polučiti kvalitetan izborni rezultat. Stoga normalno da želim se zahvaliti i svim
partnerskim strankama, dakle strankama Amsterdamske koalicije, ali ne samo njima, već i strankama koji su dali podršku našem kandidatu, poput Istarske stranke umirovljenika, poput Zelenih, poput nacionalnih manjina. Dakle, samo zajedništvom možemo doći do rezultata, a činjenica je da, obzirom da desni radikali u Hrvatskoj jačaju, da populizam u Hrvatskoj jača, držim da bi i ovaj dio lijevog, liberalnog centra trebalo razmišljati na koji način nastupiti, prije svega na predstojećim predsjedničkim izborima, kako bi ostvarili, opet ću reći, zajedništvom i suradnjom kvalitetni rezultat. Miletić je komentirao i svoj prošlonedjeljni jutarnji ispad na biralištu kada se potpuno zablokirao pred kamerama, ne mogavši suvislo odgovoriti na novinarsko pitanje o važnosti europskih izbora. Miletić je danas rekao da je kampanja bila duga i iscrpna, te da su umor i neispavanost učinili svoje. Ovo mi je pouka da u predizbornoj šutnji sigurno više neću igrati briškulu i trišete, nego ću otići na počinak, poručio je uz osmijeh predsjednik IDS-a. Centar za rehabilitaciju Pula osnovan je 1990. godine, a osnivač je Republika Hrvatska. Prvi korisnici stalnog smještaja došli su 1990. koji su uslijed ratnih zbivanja preseljeni iz Bosne i Hercegovine. Do 2004. usluga stalnog smještaja pružala se u Vodnjanu, nakon čega je veći broj korisnika premješten u novo opremljenu zgradu u Puli, gdje se sada nalazi i sjedište centra. U Vodnjanu je na adresi Fažanska 7 ostala dislocirana jedinica Vodnjan, u kojoj je smješten manji broj korisnika oba spola. Inicijativu za otvaranje ustanove ovakvog tipa dala je tada udruga roditelja osoba s intelektualnim oštećenjima s ciljem zbrinjavanja njihove djece i drugih osoba sa sličnim teškoćama. Imamo ove koji su na poludnevnom korisnike i imamo jednu stambenu zajednicu u kojemu stanarke, jer su sve žene, one su samostalno žive, uz podršku naravno naših djelatnika. Planovi su nam da se ide prema mogućnostima na deinstitucionalizaciju, što znači da ćemo od ovih projekata Europske unije ostvariti više tih stambenih zajednica, da budu što više uključeni u znači jedan život u zajednici. Tu bi se mogla izdvojiti suradnja sa gradom. Pa apsolutno, jer naši korisnici već obavljaju za grad neke poslove, što im je uredno i honorirano, što je njima vrlo važno za njihovo samopouzdanje, znači da su korisni i da nešto od toga imaju. A imamo i korisnike koji su u DEM-u isto tako rade. Znači, gdje god postoji mogućnost, mi ih nastojimo uključiti. Cilj organiziranog stanovanja je poticanje socijalnih odnosa između osoba s intelektualnim teškoćama i drugih članova zajednice, razvoj vještina potrebnih u životu u zajednici, uključivanje korisnika u radne sredine te općenite aktivnosti koje lokalna sredina nudi. Tjedan smo završili vješću iz Umaga, čiji je gradonačelnik Vili Basaneze zatražio hitan sastanak sa ministrom zdravstva Milanom Kujundžićem. 160 tisuća eura vrijednost je suvremeno opremljenog vozila hitne pomoći koje je u Umagu predstavljeno u travnju i koje bi trebalo pomoći građanima Umaga i sjeverozapadne Hrvatske kod prekograničnog prijevoza životno ugroženih pacijenata. Vozilo je nabavljeno u sklopu projekta Emergency Euroregion, za čiju je realizaciju bio odgovoran Zavod za hitnu medicinu Istarske županije, a kao jedan od partnera Ministarstvo zdravstva trebalo je osigurati liječenje pacijenata iz sjevernog dijela Istre u Sloveniji u trošku HZZO-a. I kako je Ministarstvo zdravstva Republike Hrvatske jedan pridruženi partner, a povodom negativnih natpisa temeljem izjave ministra gospodina Kujundžića vezano za taj projekat koji smo svečano promovirali prije mjesec dana, evo mi smo, grad Umag, ja osobno sam zamolio ministra da dođe na jedan žurni sastanak kako bi mu na najjednostavniji, najdirektniji način objasnio zdravstvenu problematiku
problematiku i sve teškoće s kojima se susrećemo mi, građani grada Umaga, odnosno sjeverozapadne Istre, i siguran sam da će nakon tog sastanka biti jasno da smo zaista u jednom podređenom položaju što se tiče zdravstvene skrbi na području Republike Hrvatske, a i Istarske županije, jer smo zaista najudaljeniji od prvih bolnica preko 100 km. Tako primjerice pacijentima iz Umaga da stignu do bolnice u Puli treba sat vremena, do Rijeke sat i 40 minuta, a do Izole 35 minuta. Za osiguranje optimalne hitne medicinske službe životno ugroženih pacijenata ključna je i unificirana i poboljšana osposobljenost zaposlenih u mreži hitnih medicinskih službi, što bi se također sufinanciralo iz ovog projekta ako se on i nastavi. Taj pilot projekt koji je pokrenut je zaista od jednog životnog značaja za područje cijele sjeverozapadne Istre, tako i grada Umaga, jer se radi o stjecanju temeljnih znanja i saznanja na koji način u buduće rješavati sve hitne medicinske potrebe. Da li će to biti Izola, da li ćemo to riješiti sa mini bolnicom, upravo će taj pilot projekt dati odgovor na to pitanje. Hvala na pozornosti, završen je tjedni pregled vijesti. Srdačan pozdrav i doviđenja. Ugodan ostatak vikenda.